Kad je žiri izgovorio njeno ime, bio je to o, happy day za Antoniju Barišić. A mi da smo svaki put dobili samo kunu kad smo rekli o, bili bogati svaki za 50 sigurno. Kuna. Praise the Lord, oh, yeah! Antonija, o, happy day! Ladies and gentlemen, Antonija Barišić i Ines Đurđa. Bila si savršena. Sve pohvale tebi, zboru. Ono što me oduševilo je tvoja komunikacija sa publikom. I ovo je jedan od vrhunaca večeri. Zaista sam uživao. Prekrasno. Oh, yeah! Aleluja! Antonija, čestitam, ti ideš dalje. Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Mislim, nisam uopće očekivala da bi mogla proći. Stvarno nisam. Ona je za mene ugodno iznenađenje, jer je točka u polufinalu bila za nekoliko kopalja bolja nego ono što je bilo na audiciji. Za finale ću nastojati biti što originalnija i nastojati pripremiti jedno veliko iznenađenje. Veselim se i tom pjevačkom dvoboju ili troboju u finalu, jer mi znači između Petre i Antonije biti velika borba. Mislim da sam rođena za scenu. Mislim da mogu sve osjećaje iz pjesama prenijeti ljudima, da oni to dožive i da dobijem povratnu informaciju. Kako kažu transparenti njezinih navijača, pustila je majčin skut, pronašla svoj je put. Za tebe noćas mjesec, ja, pjevaj nam, pjevaj, Antonija Barišić. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, oh. I will hold you in my arms. I will take the pain. Sometimes I wanna call you.
Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Antonija, imaš ti zimsku opremu. U čemu je tajna? U čemu je tajna tvog uspjeha? Ajmo žiri reći svi zajedno. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Aci Bona je u problemima. Evo rješenja. Kako je pjevati sa perjem u ustima? Izazovno. Nezaboravno je uzde. Ne. Opet je snežilo Snežana. Nina. Yes. Igore. Reci. Još hvala ti što si mi dao večeras riječ. Antonija Barišić, šećer na kraju. Dakle, hvala ti što si mi dao večeras. Riječ da ponovim, mikrofon nije radio. Antonija Barišić, večeras, šećer na kraju. Ili točka... Ja bih dodao perje na kraju. Linjaš se. Ja ću sada evo, uzeti si tu slobodu i po prvi put nas malo pohvaliti. Zato što ovogodišnji super talent je zaista pjevački super talent. To je moje mišljenje. Ponosna sam i na Petru Antolić, i na Viktoriju Novosel, i na Antoniju Barišić. Ponosna što imamo ovakve tri dive, ovakva tri glasa, ovakve tri duše, ovakve tri D žene koje stoje, evo koje su večeras i mi vidjeli, i publika, i svi gledatelji koji gledaju super talent. Želim od srca neka svaka od njih ima svoju veličanstvenu karijeru nakon ovog super talenta. Nije važno koja će pobijediti ili tko će pobijediti. Bila si predivna. Hvala. Izvela si večeras jako zahtjevnu vokalnu pjesmu od Christine Aguilere. Svidila mi se ta tvoja promjena. Prošli put si nam pokazala sebe u nešto razigranijem vokalno svjetlu. Večeras si se odlučila za... Dakle, da sva pažnja bude usmjerena prema tom vokalu i bilo je predivno slušati te i gledati te. Hvala. Molim. A nezgodno je, nezgodno teško je. Teško je, nakon ovog je teško nastaviti bilo kome, a ni smorat ćeš. Nema vremena, ja sam uzela svoj vrijeme. Složi se, Enes, najbolje. Ja, slažem to ti je najbitbolnije. I stvarno je predivna priča, zahvalio bi se tako. I produkciji što su osjetljivo nam ponudili ovu rekla predivnu sam bajku i čestitam svima na organizaciji ove predivne večeri. Ko će to pomest poslije? Pa kogod, Bati Stopića se, to nije problem. Ali ja bi se isto zahvalio svojoj Nini. Što, hvala. Što iz srca zaista hvali sve vas, mlade pjevače koji dolazite. Zato moraš biti veliki. Ja se nadam da se vi nikad nećete pokvariti, da nećete imati te pjevačke sujete, da ćete ostati zdravi i normalni ljudi kad se budete bavili time profesionalno. Jako je bitno da ste i dobar čovjek, osim toga što ste i uspješan. Zato molim vas, potrudite se da budete dobri ljudi. To je moj prijatelj, Enis Bešić. Dobro, kao ću se ti zahvali tenisu sada, molim te. Sad fali američka zastava. Ja bi da na ovome stanemo. Hvala. Standing ovation. Ja ne bih htio da zaboravimo ovu prekrasnu djevojku koja je izvela iznimno tešku pjesmu, ali nije bilo problema. Ti si izvela savršeno, proživljeno, s visine i mi smo osjetili svaki tvoj titre, svaku tvoju emociju, dakle, fenomenalno. Teško je već nalaziti riječi nakon Nine Jerica, ali evo, super fenomenalno. Hvala puno. Hvala. I željela bi se zahvaliti pijanisti, moji dečki. Violina. Kaj dva imaš? Da. Violina, Mislav Udjan. Bravo. Klavijaturist. Njega smo vidjeli prošli. Tomislav Mihaljević. Rene. Pa evo, ja ću samo reći, drage dame i gospodo, poštovani gledatelji, ukoliko mislite da je baš Antonija novi hrvatski super talent, potvrdite te misli glasovanjem na broj 061 5610 ili pošaljite SMS sadržaja talent 10 na broj 66706. Bila je ovo posljednja finalistica druge sezone super talenta, Antonija Barišić!